Može. I grad Bjelovar je u akciji za sadi drvo ne budi panj. 110 stabala smo ovom prilikom zasadili na raznim dijelovima grada. Evo i ovdje smo u Barenskoj ulici odlučili posaditi nekih 40 stabala. Kao što vidite tamo u onom dijelu gdje je bio mali parkić, dodatno smo zasadili nekoliko stabala. Ovdje inače u sam stadion upravo u ovom trenutku projektira se jedan projekt novog parka u ovom dijelu grada. O tome ćemo više reći pročelnica Kristina Kocur. S druge strane planiramo isto tako zasaditi još i na ove dijelove oko stadiona dodatno stabla kako bi spojili tu jedan zeleni dio priče. U nekoliko naselja grada Bjelovara će se isto tako i ove godine i na proljeće dodatno saditi stabla. Dakle, i mimo ove akcije grad Bjelovar će još dodatno zasaditi stabla. Vidjeli ste i sami da smo i promijenili i koncept samoga korza, gdje isto tako će biti otprilike po našoj procjeni 30% više zelenila. Mi imat ćemo još do kraja ove godine i zamijeniti i odrezati određena stara stabla u samom parku. Mislim da se radi o dva stabla i na svako stablo smo se dogovorili da ćemo zasaditi dva nova. Dakle, jedno stablo koje se osušilo, koje je dotrajalo, morat će se, siguran sam, ukloniti. Međutim, na svako takvo doći će dva nova. To će biti otprilike neka nova politika gradske uprave. Dakle, da pokušamo što više uvjetuniti taj koncept zelenoga u urbani život.